dobije taj sport, dobije 20 ili 60 milijuna. Nije čovjek došao izvana na što je radio. Dakle, ako se ide staviti političara, ne vrijedi političara. Ako se stavi neko iz privatnog sektora, ne vrijedi iz privatnog sektora. Ko vrijedi? Dobro, se ovo čini da se on pokušava izvući iz svog udjela vlasništva u Kuparima, jer ovo što je danas na ročištu, on ne pristaje na ponude koje bi trebali biti realne. A donosi sam odluku o tome hoće li taj projekt, koji je, ako se ne varam, vi me ispravite, ako se varam, strateški projekt, važan projekt, velik projekt koji stoji, donosi direktno o tome odluku što će se s njim događati dalje. Hoće li dobiti koncesiju? Neće. Hoće li se graditi? Neće. Donosi, već je rekao, obavio sve sa politikom. Vi mu vjerujete na riječ? Interesa, izuzet će se od svega što ima s tim veze. Vi vjerujete da on neće svojim savjetnicima i pomoćnicima u ministarstvu reći usmeno, ajmo to malo usmjeriti ovako, a ne onako? Pitate. Pa ne pitam vas, vi jamčite za njega. Odgovorio sam. Ne jamčite. Čovjek neće raditi ništa u okviru ministarstva što ima veze sa nekim predmetom koji je privatno. To on kaže. I to je to. A što drugo, što bi sad trebalo reći? Pa da nije u toj poziciji, ne bi uopće bilo upitnika, može li napraviti nešto loše ili ne. Ok, imate li još nešto? Najavili ste da se nećete sastajati s predsjednikom Republike. U nedjelju je obljetnica Bljeska, hoćete li biti zajedno u protokolu? Dakle, što se toga tiče, da? Dakle, vi ste vidjeli da je on bezobzirno izvrijeđao cijelu vladu, cijeli HDZ, dakle, projicira svoja svojstva na druge. Dakle, on je tu sada u funkciji nekakvog orkestriranog udbaškog poslušnika u kojem optužuje HDZ, mene, moj pokojnog oca, koji je prije nekoliko tjedana, da je nekakav udbaš, a da sam ja udbaš druge generacije. Dakle, tu varijantu, prvo što patološki laže, optužuje mene da sam ja rekao da su generali, udbaši i slično, dakle, sve stvari koje ne stoje, koje nikad nisam izgovorio, koje niti mislim, niti bi bilo normalno da ih izgovorim, niti je to uopće bio stav, on je sve to sasuo u medije, čini mi se, u Jasenovcu. Dakle, sasvim primjereno, na jedan dostojanstven način, onako kako treba biti kad se obilježava 77. obljetnica proboja iz Jasenovca. Dakle, tu je riječ sada već o modelu gdje se našao u poziciji za koju je očito htio da se nađe i sada ne zna kako da se s toga izvuče, onda prokušanom udbaškom metodom napada drugi. Dakle, napada HDZ, napada mene, napada koga god da nešto kaže i to je jedan ozbiljan problem. Dakle, uloga predsjednika države prema hrvatskom ustavu je da brine o skladnom funkcioniranju institucija, a ne da svojim ponašanjem destabilizira te institucije. Ja ću još jedan put ponoviti. Prošlo je više od 60 dana, evo danas je 61. dan, od kada sam uputio formalni pismeni dopis da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost. Što on radi 61 dan? Bojkotira dogovor o sastanku Vijeća za nacionalnu sigurnost u vremenu kada je ruska agresija dovela do 10 milijuna i više ljudi koji su napustili svoj dom u Ukrajini, do više od 5 milijuna izbjeglica koji su bili u Europi, Hrvatska je primila više od 15.000, do enormnih ratnih razaranja, do ratnih zločina, a on u svih tih 60 dana, umjesto da se sastane u formatu Vijeća za nacionalnu sigurnost, ignorira taj zahtjev, dakle on je taj koji bojkotira, iznosi proruske stavove i antiukrajinske stavove i čini veliku sramotu međunarodnoj reputaciji Hrvatske. Dakle, to su činjenice. Razumijete, ako se neko tako ponaša, ako digne vrijeđanje na tu razinu i to lažno, i to patološki lažno, onda je tu prostor za komunikaciju sužen. Ja sam rekao, što to je bilo u Saboru u srijedu, pismeno da, država će funkcionirati, ali baš da se mi sastajemo, nakon svega ovoga, mi se ovako i onako puno sastajemo, sad ćemo se sastajati još manje. Dobro, komentar obilježenje formalan sastanak, dakle, jer postoji mogućnost da se mi nekako tako obilježenje. Ne znam uopće kako izgleda protokol, u svakom slučaju, mi ćemo kao što i uvijek radimo, doći na Bljesak i odati počas pobjedom graditeljima u toj vojnoj vrstu. Ako išto vrijeme bude ovo tu, je to problem za vas? Ne znam gdje će biti, u svakom slučaju, sa takvom osobom, nakon svega ovoga, dakle, optuživanjem drugim, patološkim laganjem, izmišljanjem, nastojeći u javnosti sugerirati vašim kolega, da mene već, dvoje vaših kolega pitalo lažno pitanje. Dakle, lažno pitanje, jedna
on je sedao cijelo nešto nije, temeljem njegovih laži. E to nećemo dopustiti. Dakle, nećemo dopustiti da laži postaju istina. Vrlo važno. I za noć koje stižu teške optužbe, glasnogovornica za Karova kaže da Hrvatska spletkari da se uključila u militantnu rusofobiju sve zbog odbijanja, navodnog odbijanja evakuacijskog veta za ruske diplomate i članovi njihovih obitelji, oni koji su protiv Zagreba. Koliko ja znam, ti ljudi su napustili Hrvatsku, mislim da su letali, ne znam, preko Beograda ili nešto slično. Nema tu nikakve rusofobije, ima vrlo jasan politički stav Hrvatske da neko koji je u stanju ničim izazvan, neopravdano, nezakonito, kršeći sva pravila međunarodnog prava, međunarodnog poretka, sve vrijednosti za koje stojimo, napasti Ukrajinu koja je nama prijateljska zemlja i to činiti ovako brutalno 60 dana i nastavljati granatirati gradove, ubijati civile, vojnike, žene, djecu, a da mi na to odgovorimo ovako kako su odgovorila većina zemalja i da pružimo, čini mi se, puno više nego drugog iznosa, da više od 2 tjedna za tih 24 članova misije da napuste Hrvatsku, ne znam da je to problem i tu propagandu kremlinsku, to možete ovima koji su za Kremlin postavili pitanje, podnijeli nije. U Saboru ste dali zanimljivu